više birati sada. Aha, što ćete raditi, što nećete? Dobro. Jedno samo pitanje, ne znam jeste li vidjeli, objavljena je vijest da je rođeno dijete od troje roditelja. Genetskom intervencijom su dvije majke dale zajedničku stanicu da se izbignu neke genetske potencijalne komplikacije kasnije. Iz perspektive crkve, kako gledate na takve vijesti? Pa sigurno da to su eksperimenti o kojima treba razmišljati i gledati ne samo na konkretni ishod, nego i buduće posljedice. Dobro, kažete u mirovini ste, ali ne osjećate to još, jeste možda gledali Eurosong, evo velika euforija je u Hrvatskoj, budući da je naša grupa V3 ušla u finale, jeste možda bacili oko, pogledali? Pa usput, ali nisam imao toliko vremena. Želite im sreću ili? Pa svima koji žele dobro činiti. Hvala.